veličine. Mhm. Ajde, opet mogu ja sad sam. Evo nas ovdje na jednoj parceli gdje smo odrijedili na dva mjesta vodu gdje će se bušiti. Znači, nećemo mi bušiti, mi smo samo odrijedili. Evo, kao što možete vidjeti, ovo je parcela gdje se zasadilo jedno specijalno drvo koje je postalo hit, koje je za 5 godina izraste veoma, veoma veliko. Možemo ko šta reći o ovom drvetu? Ko je stručnjak za ovo drvo? Evo. Nema puno politike, posadi i čekaj da naraste. I zašto se sjedim po drvo i uživaju u hladovini. Znači, drvo koje najbrže raste na svijetu. Da. Kako se ono zove? Paulovnija, namijenjeno za ogrijev, ali i za tehniku za izradu namještaja. I... ukratko rečeno, znači za sve je dobro. Za sve je dobro. Znači, ovdje ko što vidimo... i proizvodnju kisika i, da. I za pčelare je dobro. I peleta. Za sve. Znači, ovdje smo vidjeli da su ove stabljike dosta višlje koje su bile u hladovni gdje je bilo više vlage, jel tako? A gore nisu narasle neke ni 20 cm gore u vrhu. To znači da im je potrebno najviše voda, jel tako? Tako. Znači, ništa bez vode. Ništa ja bih vama onda rekao, mokro vam bilo, da imate što više vode ovdje. Voda je život. Evo, ova je ovdje najveća stabljika, znači, gledalci vidi. Znači, ovo je u proljeće zasađeno, jel tako? Prošle godine zasađeno. A prošle godine? Čepirano do nule, do zemlje. Znači, u jesen, jel? Prošle godine. U ljetu prošle godine. Znači, godina dana kako je... Da, ali je zimus u trećem mjesecu odrezano do zemlje i to je što je naraslo od četvrtog mjeseca do sada. Znači, četvrt... preko 3 metra sad ima. Kao što možete vidjeti, evo koliko je naraslo. Gotovo 4 metre stabljika visoka. Čak se ovi njeni listovi mogu koristiti. Zašto ste rekli listovi da idu? Za ishranu životinja, za... može se silirati, a može se i ovako davati sirovo odmah. E, super, znači drvo koje je višestruko se iskorištava. Ajmo mi dok mi nismo pokisli, imamo još posla. Dok nas nije mrak uhvatio. Mene ovo drvo posjeća na suncokrit. Da, imamo ovo.